S 9. mjesta i osvojenih 19 bodova, HNK Tomislav je krenuo s pripremama za drugi dio sezone koji počinje početkom ožujka. Na prozivci je bila većina igrača koji pripreme dočekuju u dobrom raspoloženju. Prvi trening je tu, pa ništa, očekujemo da ćemo se dobro spremiti, imamo tu prvi dio priprema, ćemo odraditi kući, onda idemo dole u Hercegovinu. Imamo 5 prijateljskih utakmica, očekujemo da ćemo se dobro spremiti i ući spremni u nastavak sezone. Imamo 5-6 novih igrača, tek smo se upoznali, ali atmosfera je dobra, je okej, atmosfera kako je bila i ranije. Pa očekivanja su da uđemo jako dobro u sezonu i da cijenimo svakog protivnika i da ne podcjenjivamo nikoga, jer i moramo cijeniti sami sebe, jer vidjeli smo da možemo sa svima igrati i da idemo svaku utakmicu na pobjedu. Neka nova lica su se pojavila na pripremama, no veći dio momčadi iz prvog dijela sezone je ostao na okupu. U srijedu nam treba doći Tomislav Soldić, jedan vezni igrač koji je igrao, čak bio imao poziv za hrvatsku reprezentaciju u 20, bio je Osijekov kapetan juniora i sve. On je jedno, ajmo reći, malo zvučniji imena, ovi ostali svi su tu, ajmo reći, neki su na probi, neki su još pristigli, tu ima jedan napadač Mihalj iz Posušja, Mustapić Širokog Brijega, imamo tu na probi jednog dečka iz Novog Travnika, Mandića i iz Bugojna Agora, isto vezni igrač koji je na probi. Tu smo u pregovorima s još par igrača, znači ne bi tu u imenima dok ne bude konkretno. Znači, ali u biti najbitnije od svega toga da smo ostavili prvi naši 11 koji su, ajmo reći, tu najbitniji igrači, oni su svi ostali tu. Tako da nam je to najbitnije, ovo ostalo sad ako šta bude ili pojačanja ili tu da su u konkurenciji, to je to. Mislim da će biti dovoljno za ostanak. To nam je glavni cilj. Naravno da idemo na svaku utakmicu na pobjedu, da idemo što bolji plasman. Predsjednik Bagarić je optimističan uoči nastavka sezone te najavljuje nova ulaganja u infrastrukturu. Sustavno se Tomislav razvija u svakom pogledu. Bilo to da je infrastruktura, bilo da je organizacija i igrački. Normalno da je svako iskustvo dobro došlo, tako i nama u upravi koji, s obzirom na način na koji smo ušli, igrali tu prvu sezonu, naše neiskustvo kao uprave, naše baziranje na samo domaći kadar, jednostavno i nismo imali maltene ni prijatelja u savezu, tako da jednostavno smo možda čak i bili osuđeni da ispanemo iz te lige. Međutim, evo, okolnosti su takve, održali smo se, idemo u pozitivnom pravcu i hvala Bogu da je to tako i mislim da HNK Tomislav sigurno ima svijetlu budućnost. Što se tiče infrastrukture, i dalje, evo, organizaciju treba dalje poboljšavati. Stalno sve činimo da to ide u nekom boljem pravcu i činimo pomak u svakom pogledu. Infrastrukture također sad smo uradili, ove godine smo uradili, znači ogradili smo cijeli onaj prostor pomoćnog terena ispod dvorane, znači to je neki 4000 kvadrata prirodnog terena s kojima gdje treniraju seniori. Salili smo zid i ogradili ogradu negdje u vrijednosti 35.000 maraka, nešto više, možda 37-8 koji je financiran iz općinskog proračuna i tu smo stvarno naišli na sluh općinskog načelnika koji nam bez imalo razmišljanja dao novce za taj projekat. Igrači Tomislava najavljuju veliku borbu u nastavku sezone. Vidjeli smo da možemo igrati sa svima, ovaj prošli dio sezone, završni 10 kola smo odigrali super, skupili smo dosta bodova i nadamo se da ćemo tako nastaviti u drugom dijelu i osigurati opstanak što je i cilj kluba. Pa naš primarni cilj je ostanak u ovoj ligi, ali ja mislim da mi smatram da možemo više i da bi mogli ući u top 10 lagano. Tomislav će pripreme odraditi u Tomislavgradu i Čitluku te će odigrati nekoliko prijateljskih utakmica, nakon čega ih 4. ožujka čeka prvi ispit u drugom dijelu sezone protiv Rudara iz Kaknja na domaćem terenu.